obavezno dvojnog roka. Ministar Anušić najavljuje ga s 1.1. iako, koliko ja znam, mora Sabor vlada to sve odobriti i mora se s vama razgovarati. Jeste li već imali razgovore, su najavljeni? Ne, nismo imali razgovore. Ja to saznajem iz medija. To pokazuje jednu sklonost u eksperimentiranju potpuno izvan ustavnih okvira. Predsjednik Republike je vrhovni zapovjednik, to sam bio i bit ću još 5 godina. I bez vrhovnog zapovjednika se ovakve stvari ne smije izdržati. To je još jedan od pokazatelja kako Plenković vidi hrvatski ustav i kako ga provodi i tumači, a šta drugima servira i šta drugima ima za reći. Prije godinu dana Plenković i Bandić pokušali ustavni udar sa nametanjem od strane HDZ-a imenovanog VD-a, ravnatelja Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, to se spriječio zadnji tren. To je ustavni udar o kojem Šeparović i njegova bratija nisu imali ništa za reći. I šta da kažem, pozivam Plenkovića, ne Anušića, jer on tu je samo izvršitelj Plenkovića, da se o tome razgovara, jer ja nisam protiv vojnog roka, ali tu ima nekoliko, ali o nekim stvarima sam ovdje govorio. A treba donijeti odgovarajuće akti i zapovjedi da se to provede. Mislite donositi zapovjedi bez mene, ako ste to zamislili, na silu, preglasavanjem u Saboru. Tako da se šalju poruke preko medija šta će biti od 1.1. na snazi. Recimo da to nije ideja za odbaciti. Koliko ljudi planiramo mobilizirati? Mobilizacijski planovi i aktivnosti su posao ministarstva zaista, ali opće stanje vojske je moj posao, ja za to odgovaram prema ustavu. Ne Plenković, a još manje Anušić. Dakle, vijeće za obranu će se sastati, imamo predsjednik po ustavu i zakonu i o tome ćemo razgovarati. A sazivamo ga ne Anušić i ja, nego Plenković i ja. To je potpuno jasno. Ja nemam nikakav negativan odnos i nastroj prema ideji, ali treba razmotriti kroz nekoliko prizma. Šta dobijamo, šta gubimo, koliko ljudi angažiramo na tom poslu, koliko nam u ovom trenutku već kronično nedostaje dočasnika, koja tisuća, da bismo uopće popunili predviđeni ustroj koji postoji prema planovima. Koliko smo daleko odmakli u formiranju nekakve lake oklopne pješačke brigade prema NATO standardima, što smo dužni formirati. To nismo i daleko smo od toga. To košta novca, ogroman novac, uz godine i kadrova, ljudi. Sad će dio tih ljudi biti pribačen na osmotjednu obuku. Tko je smislio da to bude 8 tjedna? To nije smislio načelnik glavnog stožera ni vojska, s kojom stalno razgovara. To je došlo iz kabineta. Od Anušića, od nekoga je došlo. Šta je 8 tjedana? 8 tjedana je baza da ljudi nauče stajati u postrojbi. Nakon toga se moraju specijalizirati. Temeljna pješačka znanja, najosnovnija, se mogu steći u 8 tjedana. I nakon toga netko će ići na daljnu specijalizaciju, netko će dobiti taj vojni, to se nekad zvalo VES, danas se zove slično. Dakle, biti će popuna za hrvatsku priču, koja nam je sve starija i sve manjkavija. Ali to sve skupa, odnosno ne sve skupa, nego ništa od toga ne može bez razgovora i dogovora. Koliko će se ljudi odazvati? Mi imamo ustavnu kategoriju prigovora savjesti. S obzirom da se tim prigovorom do 2007. počelo koristiti 80% potencijalnih ročnika, mi smo donijeli kao država odluku da se to zaledi i da vojnog roka više nema, jer se niko nije odazivao. A nikome ne možete ustavno pravo oduzeti. U tome je nešto ministar Anušić vrlo neupućeno govorio. To je to. To piše u ustavu. Koliko će ljudi biti motivirani? Ćemo li skupiti 5 puta po 800 ročnika, dakle, nekakav plan, opet ne znam čiji, je 4000 vojnika na toj najosnovnijoj, najtemeljnijoj, rudimentalnoj razini obuke godišnje. Imamo li mi te ljude? Ili to netko sve radio da bi se nekom dopao politički, zato što nije uspjela vježba iskrcavanja 10 patrija na plažu u Kuparima 1. kolovoza. Tako sustav ne bi trebao. Dakle, vijeće za obranu, to je ustavna kategorija. Nakon toga će moći biti donesene naredbe i druge stvari. I nemojte se igrati s tim gospodinom. Dakle, to stalno radi. I stalno pokušava Plenković mimo ustava na silu
sa laktom se negdje progurati, a i drugima govori da krše Ustav. Branim Ustav 5 godina, branit ću ga i dalje. Bio sam doveden u situaciju da moram reagirati skoro ekstremno, ali bez sredstava, prisile, bez novca i bez oružja, to nema. I zato sam opasan samo verbalno za neke ljude, a to je opasno. Za nasilnike je to opasno. Prema slabima sam pristojan, prema nasilnicima sam u pravilu jače. Dakle, bez sjednice vijeća nema podrške. Kragu, imali je. Ne samo da nema, nego nema ni provedbe. Šta je bilo kad smo kupovali Rafale? Koji sada Francuzi prodaju u Srbiji. Dakle, šta je bilo? Sjednica vijeća. Šta je bilo kad je Hrvatska priznavala Kosovo 2008? Samo jedan banalan primjer. Sanader je tražio suglasnost od Mesića, crno na bijelo. Bez toga se nije usudio priznat Kosovo. Dakle, mi znamo kako naš Ustav funkcionira, Plenković ga satire već 8 godina. Jedina brana sam ja, nažalost. Prvi pa mi je za 4 mjeseca, jer onda uopće realno taj datum od kada ministra Ruša. Se nama negdje žuri. Zašto baš prvi? Se nama negdje žuri. Što Srbija će sad nabaviti avione i napasti se? Pa neće. Nema nikakve žurbe, osim političke agende, da HDZ-ovac, dakle izbačeni HDZ-ovac, ali rekonvalescent, dakle konvalidirani gospodin Primorac, ide na izbor, to je jedini motiv. Kako gledate? Ono tome nema stav, kao što nema stav ničega.